Bog dragi pikulice, 22.4. je Dan planete Zemlje i naišla sam na jednu pjesmicu i ubacila neke gestovne pokrete koja bi vam mogla biti zanimljiva i da se podsjetimo da trebamo biti dobri prema našoj zemlji jer je i onako dobra prema nama. Zemljin imendan od Vere Zemunić. Danas je poseban dan. Najljepši planet što krasi svemirski svijet. Zeleno-plava krasotica, zemlja slavi imendan. Mjesec srebrni svu noć je bdio, nizao zvijezde sve do zore, da bi joj zlatnu ogrlicu poklonio. Haljinu plavu poput modrog mora, skrojila joj zora i kitu najrosnijeg livatskog cvijeća uz poruku da ju prati mir i sreća. A u podne je sunce najvrelijim zlatom napunilo čašu. Čuvajmo svi majku zemlju našu, neka vječno živi i vječno se zeleni, taj najljepši planet što krasi svemirski svijet. Puno falite, draga djeco, i stvarno se nadam da se vidimo ubrzo. Do tad, lijepo ako možete izaći bar na balkon, udišite fino zrak, friški, proljetni i uživajte u suncu, na koji god način možete, bar malo.